Posljednjih dana Jahorina ekonomskog foruma održano je nekoliko panela, demografija i migracije, kako utiču na poslovni ambijent zemalja Zapadnog Balkana. Tu smo mogli čuti kako zapravo nedostatak radne snage sada predstavlja veliki problem, a kako će taj problem biti još izraženi u narednih nekoliko godina. O vještačkoj inteligenciji i robotici također mnogo se govorilo, no onaj panel koji je izazvao najviše interes jeste onaj na kojem je premijer Vlade Republike Srpske Radovan Višković ukazivao na to kako unaprijediti poslovni ambijent. Ono što smo mogli čuti jeste da su te birokratske procedure zapravo najveća prepreka, barijera stranim investitorima da dolaze kako u Republiku Srpsku, tako i u Bosnu i Hercegovinu. Višković je istakao da upravo na današnjem forumu održao nekoliko sastanaka sa stranim investitorima. Kazao je da osim investitora regionalnih ona održao je sastanke i sa investitorima iz Saudijske Arabije, kako su svi oni zainteresovani da ulažu u Bosnu i Hercegovinu. Stoga je ukazao koliko je zapravo važno da se u ekonomiji ujedine Federacija i Republika Srpska, te da zajedno pokušaju pronaći rešenje i stvoriti dobar poslovni ambijent. Poslušajmo izjave. Sa velikom pažnjom razmotriti sve te inicijative, sve te zaključke, sve te predloge i siguran sam da ćemo i kao prošlogodišnji ili neki pre toga od tih foruma izvući neku inicijativu, neki zaključak koji će ići u samu realizaciju. Dugoročni pravci razvoja Zapadnog Balkana su bile teme koje su se protezale kroz svih 15 panela i tražili smo način na koji možemo prije svega da region integrišemo u ekonomskom smislu, da se oslobodimo i riješimo svih onih suvišnih procedura koje danas opterećuju poslovanje, povećavaju same troškove. Sa svih 15 panela izvučeni su zaključci, prijedlozi i sve će se to staviti na jedan dokument koji će biti predočen vlastima, a vlasti će odlučiti šta je to zapravo najinteresantnije i najophodnije da se i realizuje. Svi učesnici su kazali da su ovakvi događaji važni jer oni predstavljaju dijalog i korak su naprijed za rješenje svih tih problema za privrednike, kako u Bosni i Hercegovini, tako i one koji se odluče da investiraju u Bosnu i Hercegovinu. Kazali su kako bi ovaj forum trebao postati tradicija i kako su već rani forumu izrodili pozitivna rješenja.